Mussolini 29. decembra 1941. upozorava Hitlera. Potrebno je pre proleća eliminisati sva žarišta ustanka na Balkanu. Inače postoji opasnost da se Balkanski rat pojača u 1942. godini. Prva pokrajina koju treba smiriti je Bosna, a zatim Srbija i Crna Gora. Bitno je izmenjena situacija i na drugim frontovima. Trupe Crvene armije odbranile su Moskvu i protiv ofanzivom odbacile nemačku grupu Armija Centar, nanevši joj teške gubitke. U Severnoj Africi 3 nemačke i 9 italijanskih divizije odstupaju pred britanskom armijom. S tih ratišta fašistički komandanti traže pojačanja. U proleće 1942. godine u Jugoslaviji je gotovo dvostruko više neprijateljskih divizija nego u Africi. 6 nemačkih, 17 italijanskih, 5 bugarskih i 1 mađarska. Ukupno oko 510.000 okupatorskih vojnika. Znatno je porastao i broj njihovih slugu. Ukupno ih je pod oružjem oko 150.000. Neprijatelj odlučuje da protiv partizanskih snaga preduzme nove, znatno zamašnije operacije, ali sada zajednički i koordinirano. Da bi se dogovorili o pojedinostima, sastaju se u Opasiji 2. i 3. marta nemački komandant jugoistoka general Kunz i načelnik italijanskog generalštaba general Ambrosio. Zaključili su da izvedu 2 uzastopne operacije, najpre u istočnoj, a zatim u zapadnoj Bosni, na području Kozare. U toj novoj velikoj ofanzivi predvidjeli su i učešće kvislinških jedinica. Vojska takozvane nezavisne države Hrvatske, koja je krajem 1941. brojila oko 65.000 pripadnika, narasla je do aprila 1942. na 91.000. Regrutovanu omladinu Nemci upućuju na obuku u Austriju radi formiranja legionarskih divizija koje bi u sastavu Wehrmachta trebalo da ratuju na istočnom frontu. Od pripadnika nemačke nacionalnosti iz naše zemlje i Rumunije, nacisti početkom marta organizuju zloglasnu SS diviziju Prinz Eugen. U februaru je formirana Nedićeva Srpska državna straža u jačini od 16.000 ljudi. U prvoj polovini 1942. godine njen se broj povećava, pogotovo otkad su se u nju uključili i pojedini takozvani legalizovani četnici. U Srbiji početkom 1942. ima i 12 dobrovoljačkih odreda fašiste Dimitrija Ljotića sa oko 4.000 vojnika, a u kvislinškim jedinicama poste Pećanca oko 8.000 četnika. U Srbiji je stvoreni korpus od 3.000 ruskih belogardejaca. U Sandžaku se formira teritorijalna muslimanska milicija, a na Kosovu volnetarske formacije. Četnici Draže Mihailovića u italijanskoj okupacionoj zoni u Crnoj Gori, Hercegovini i Dalmaciji deluju kao antikomunistička milicija. Shodno dogovoru u Opatiji, Nemci, ustaše i domobrani kreću krajem aprila u prolećnu ofanzivu na slobodnu teritoriju istočne Bosne, ne čekajući Italijane čije se prikupljanje suviše oteglo. Prozrevši namere neprijatelja, vrhovni štab povlači 1. i 2. proletarsku brigadu na jug, u dolinu Gornje Drine. Krajem aprila i početkom maja rasplamsavaju se teške borbe u jugoistočnoj Bosni. Udruženi okupatori i kvislinzi posle 10-ak dana ovladavaju Romanijom i izbijaju u dolinu reke Prače. Iza njih ostaje pustoš. Strahote nacističkog pohoda opisao je u svojoj knjizi potpukovnik Hummel iz nemačke 718. divizije ovako. Mnoga sela pretvorena su u pepeo i izbeglo stanovništvo je poput nomada lutalo zemljom. Pod kišom koja je lila, stotine izbeglica, najviše žena, dece, staraca i stoke. Grozno je bilo pogledati. Deca nisu imala gotovo ništa od odeće na sebi. U najboljem slučaju, pocepanu, prljavu košulju. U međuvremenu kreću u nastupanje ka Goraždu i Foči i italijanske jedinice i Sandžaka. Neprijatelj je zauzeo Čajniče, zatim Goražde, a 10. maja pala je i Foča. Najžešće borbe vodile su se u Crnoj Gori na razvučenom frontu od Lima do mora, posebno kod Kolašina i na Sinjajevini. Tu dejstvuju 4 italijanske divizije i četnici, a u Hercegovini italijanski 6. armijski korpus zajedno sa četnicima napada 10-ak hercegovačkih udarnih bataljona. Neprijatelju je, mada je u ofanzivi učestvovalo oko 100.000 vojnika, trebalo više od mjesec dana da uz znatne gubitke osvoji slobodnu teritoriju. Iznurene teškim borbama, glađu i sa malo municije, partizanske jedinice su se uz gubitke povukle u planinsko područje na tromeđi Crne Gore, Bosne i Hercegovine. U toku juna osnovane su još 3 partizanske proleterske brigade, 3. Sandžačka i 4. i 5. Crnogorska i Hercegovački partizanski odred. U ponovo okupiranim područjima Crne Gore, u veoma teškim ilegalnim uslovima, ostaje i deluje oko 700 boraca i partijskih aktivista da bi održali borbeni moral naroda izloženog žestokom teroru okupatora i četnika. Po završetku operacija u Istočnoj Bosni, Nemci se spremaju za ofanzivu na Kozaru. U to vreme se oslobodilački pokret i njegove snage intenzivno razvijaju u centralnom i zapadnom delu Jugoslavije. Oslobođene su i povezane prostrane slobodne teritorije u Bosanskoj krajini i susednim delovima Hrvatske, Baniji, Kordunu, Lici i Gorskom Kotaru. Hrvatska je podeljena na 5 operativnih zona. Osnivaju se nove jedinice, među kojima i 1. proleterski bataljon Hrvatske. Osnovana je oficirska škola glavnog štaba. Početkom jula od bataljona Like, Banije i Korduna osnovana je 1. hrvatska udarna brigada. Osobito su aktivne diverzanske grupe, vodovi i čete koji ruše vozove i objekte na železnici. Prekidi zbog partizanskih akcija traju danima. Na pruzi Karlovac-Sisak saobraćaj nije uspostavljen ni do kraja rata. Pre pohoda na Kozaru, ustaše preduzimaju napad na Petrovu Goru i Baniju. Kordunski odred vodi teške borbe 5 dana i probija se iz okruženja. Tom prilikom ustaše su počinile mnoga zverstva i zločine nad narodom. U Slavoniji zajednički vode borbe slavonski partizanski bataljoni, delovi krajiškog proleterskog bataljona i banijska proleterska četa. U Dalmaciji su žarišta ustanka u Bukovici, na Dinari i Biokovu, gde se stvara i slobodna teritorija. U maju 1942. glavni štab Hrvatske osniva odred od bataljona iz Like i Dalmacije i 1. proleterskog bataljona Hrvatske, radi razbijanja četnika na tromeđi Like, Dalmacije i Bosanske krajine. Četnicima i Italijanima ovaj odred naneo je osetne gubitke, oslobodio više sela i povezao Dalmaciju sa slobodnom teritorijom Like. Učestale su i akcije partizanskih grupa na otocima. Na ušću Neretve potopljena su 2 bagera i tako je zatvoren saobraćaj na reci. Počele su i partizanske akcije na moru. Razočarani i zabrinuti Italijani preduzimaju u junu više uzastopnih operacija protiv partizanskih jedinica uz primjenu oštrih masovnih represalija nad stanovništvom. Borba je međutim sve šira, vrše se sabotaže u splitskom industrijskom bazenu, osnivaju novi bataljoni. Istovremeno jačaju organizacije oslobodilačkog pokreta u Istri i Slovenačkom primorju koji su i do rata bili pod Italijom. Sve veći broj boraca iz tih krajeva koji se uključuju u partizanske jedinice u Hrvatskoj i Sloveniji. Hrvatske i slovenačke jedinice povezuju se u zajedničkim akcijama u Žumberku i Gorskom Kotaru. U proleće 1942. ustaše su preduzele prvu ofanzivu na ojačane partizanske snage u Žumberku. Mi smo prešli kod Kamanja Kupu na područje Vivodine, to je već Žumberak, i odmah prvi dan bila je neka intervencija, ali smatrali su okupatori i njihovi kvislinzi da se radi o manjoj grupi, pa su poslali neki, skupili neki šljam tamo da to intervenišu i mi smo to razbili. Međutim, poslije nekoliko dana naših uspješnih borbi i neprijatelj je procenio da ima posla sa jakom organizovanom jedinicom i otpočeo je sa prvom ofanzivom koju smo doživjeli na Žumberku, tako da su njoj učestvovali oko 2-3 bojne. Moja četa, treća četa prvog proletarskog bataljona Hrvatske, bila je na desnom krilu, zatvorala pravac od Vivodine prema Jezerinama i Gorjancima. Mi smo 2 dana vodili upornu borbu da bi spriječili prodor ustaša i negdje ispred Jezerina, kod crkve Sveti Ilija, Sveti Nikola, uglavnom sveti neki jest, gdje je bilo uzvišenje jedno i zid, tu smo dobili poruku od komande bataljona da izdržimo, da će nam doći Slovenci u pomoć. U toku te borbe, negdje iza podne, oko 2-3 sata, ugledali smo kolonu koja nam ide u susret. Vi to ne možete predstaviti. Šta znači prvi susret sa partizanima Slovenije u takvo teškoj situaciji, znači nismo sami. Kako se god oni primicali, u nama je snaga rasla. I kad su prišli blizu naših položaja, više nije bio problem naći junaka. Bio je problem samo sinhronizovati juriš. I kad smo krenuli iz tih zidova, u nama je izbila erupcija jedna snage, odvažnosti. I zajedno sa Slovencima mi smo u paramparčat razbili tu ustašku jedinicu. Pred 1. maj hrvatske i slovenačke partizanske jedinice zajednički su oslobodile Brod na Kupi u Gorskom Kotaru. Ustanak u Sloveniji se u proleće 1942. razvijao neravnomerno, prema posebnim uslovima na pojedinim područjima pod okupacijom Italijana, Nemaca i Mađara. Mada Italijani u južnim područjima imaju jake snage, ustanak u tom delu brzo jača i širi se. Narod tog kraja i Ljubljane masovno se opredeljuje za borbu, tako da se partizanske jedinice naglo povećavaju. U to vrijeme već je osnovano 14 partizanskih bataljona. Osnivaju se 4 grupe odreda kojima je obuhvaćena sva Slovenija. Krenuli su odmah u ofanzivu koja je natjerala Italijane da povuku svoje manje posade u veće garnizone uz komunikacije. Oslobodilna fronta, naročito u italijanskoj okupacijalnoj zoni, toliko je ojačala da je neprijatelju bilo onemogućeno da osnuje kvislinške formacije. Odbori Oslobodilne fronte pod rukovodstvom komunističke partije po celoj Ljubljanskoj pokrajini pa i u Gorenjskoj i Štajerskoj osnivaju jedinice narodne zaštite, posebne vojne organizacije kao deo partizanskih oružanih snaga i zatim političke i druge organizacije borbe. Tokom maja i juna slovenačke jedinice stvaraju veliku slobodnu teritoriju od Ljubljane do Kupe. neprijatelj u više navrata pokušava da likvidira narodno-slobodilački pokret na jugu Srbije. Inače, stanje u Srbiji bilo je 1942. za partizanske odrede izuzetno teško. S jedne strane, okupator zbog strateškog značaja drži znatne snage, a s druge su ojačale kvislinške formacije koje je okupator izdašno pomagao. U zapadnoj Srbiji, u Šumadiji i Pomoravlju, teške borbe za opstanak vode Valjevski i Mačvanski odred, kao i ostaci Posavskog, Kosmajskog i drugih. U Banatu i Bačkoj okupator je uspeo tokom zime u nizu akcija i provala da razbije mnoge odrede i partijske organizacije i rukovodstva. Sve su te akcije praćene masovnim hapšenjem, deportacijama i streljanjima. Ipak, borba nije zamrla i sačuvani kadrovi su se povezali nastavljajući borbene i političke akcije. U Sremu su partizanski odredi uspeli da se održe uprkos teškoćama i pokušajima neprijatelja tokom marta i aprila da ih uništi u akcijama čišćenja. Šta više, u odrede dolazi sve više boraca. Sremski partizani prelaze u ofanzivne akcije i šire slobodnu teritoriju. Srem postaje najjače uporište borbe u Vojvodini. Na udaru sremskih i slavonskih partizana su važne komunikacije, posebno železnička pruga Beograd-Zagreb. Zbog specifičnih uslova koji otežavaju šire aktiviranje naroda i narodnosti na Kosovu u borbi protiv okupatora, Komunistička partija Jugoslavije ulaže velike napore da okupi narodne mase u narodno-oslobodilački pokret. Krajem februara održava se oblasno partijsko savjetovanje. U proleće 1942. na teritoriji Makedonije delovalo je 5 odreda. Svojim oružanim akcijama oni su pokrivali značajnu teritoriju. Rukovodstvo partije i oslobodilačkog pokreta Makedonije usmerava težište aktivnosti na središnji deo Makedonije. Partizanskim odredima na terenu rukovodi pokrajinski operativni štab, koji prerasta u glavni štab Makedonije. Uspešna borba partizanskih odreda sa vojnim i policijskim snagama okupatora, kao i akcije na železničke linije, imaju značajan politički odjek u narodu. Istovremeno je veća pažnja posvećena obaveštavanju naroda o uspešnoj borbi u drugim krajevima Jugoslavije. Nastavljaju se akcije protiv denacionalizatorske politike bugarskog okupatora, upotrebe bugarskog jezika u školama i falsifikovanja istorije makedonskog naroda. U većim gradovima masovne demonstracije žena protiv mobilizacije i terora pretvarale su se u krvave sukobe. U Pirinskoj Makedoniji, posebno u Razloškom, jača oružana borba Makedonaca i rastu partizanske grupe. U Egejskoj Makedoniji sve je veći broj Makedonaca koji, zajedno s grčkim partizanima, učestvuju u borbi protiv nemačkog, bugarskog i italijanskog okupatora. Formira se više partizanskih grupa u Vodenskom, Kukuškom i Beranskom. Razvoju oružane borbe u Makedoniji, kao i u Srbiji i Vojvodini na Kosovu, znatno je doprinelo uspostavljanje neposrednijih veza sa Vrhovnim štabom i Centralnim komitetom Komunističke partije Jugoslavije, češća razmjena informacija i kroz to usmeravanje borbe i politike narodno-oslobodilačkog pokreta. Narodno-oslobodilačkoj borbi u prvoj polovini 1942. godine posebnu karakteristiku dalo je formiranje proleterskih i udarnih brigada. Te i druge partizanske jedinice nanosile su znatne gubitke neprijatelju i stvarale veće povezane slobodne teritorije u raznim krajevima zemlje. Diverzije, posebno na železničke komunikacije, ugrožavale su strateški položaj okupatorskih snaga na tlu Jugoslavije, ali i snabdevanje za druga ratišta. Načelnik italijanske vrhovne komande tako ističe da italijanska ratna mornarica, ako se ne osigura i očisti železnička pruga Beograd-Zagreb-Rijeka, odnosno Ljubljana-Trst, neće moći da isplovi na izvršenje vojnih zadataka. Preko tih pruga ona se snabdevala naftom kao italijansko-nemačka armija u Africi. Okupatori i njihove sluge nisu bili sigurni ni u svojim najvećim garnizonima u gradovima. Komunisti i Skojevci, simpatizeri i drugi pripadnici narodno-oslobodilačkog pokreta preduzimaju raznovrsne akcije, sabotaže i diverzije. U borbi protiv okupatora, kvislinga i četnika, Komunistička partija Jugoslavije izgubila je veliki broj svojih članova i istaknutih rukovodilaca. Tako su poginuli članovi Centralnog komiteta Komunističke partije Slovenije Slavko Šlander i Stanko Žagar, članovi Pokrajinskog komiteta za Crnu Goru Bajo Sekulić i Budo Tomović, u Hercegovini Miro Popara, u Istočnoj Bosni Slobodan Princip Seljo. U Šibeniku Italijani su streljali sekretara Centralnog komiteta Komunističke partije Hrvatske Radu Končara. U Ljubljani organizacionog sekretara Centralnog komiteta Komunističke partije Slovenije Toneta Tomšića. U Srbiji su ubijeni sekretar Partijskog komiteta Beograda Jelena Četković i član Pokrajinskog komiteta Miloš Mamić. Četnici su još 1941. mučki ubili Marka Oreškovića, a 1942. doktora Mladena Stojanovića. Bugari su ubili članove partijskog i vojnog rukovodstva Makedonije Mirče Aceva, Cvetana Dimova i Strašu Pinđura. U Vojvodini su poginuli član Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije Pavle Pap i članovi Pokrajinskog komiteta Radivoj Čirpanov, Janko Čmelik, Sonja Marinković i Servo Mihalj. U upornoj borbi da se razgoliti izdaja i prava uloga Draže Mihailovića i emigrantske vlade, borbi za prodor istine ko se u Jugoslaviji stvarno bori protiv okupatora, uz druge političke akcije i mere, posebno mesto pripada Skupštini rodoljuba Crne Gore, Boke i Sandžaka, održanoj na Sjentištu 16. juna 1942. godine. U rezoluciji usvojenoj na toj Skupštini ističe se da je naš narod jedinstven u borbi i dodaje: baš u momentu kad je okupator bio u najtežem položaju, našao je sebi saveznika u redovima domaćih izdajnika. Postoje sigurni dokazi da su oni po naređenjima i uputstvima Draže Mihailovića, sadašnjeg ministra vojske i mornarice u jugoslovenskoj vladi u Londonu, poveli oružanu akciju protiv narodno-oslobodilačke borbe našeg naroda uz svestranu pomoć i saradnju sa okupatorom. Ovu rezoluciju emitovala je radio stanica Slobodna Jugoslavija, a zatim su je uz komentare objavili komunistički i drugi napredni listovi u svetu. Tako je istina o tome ko se zapravo u Jugoslaviji bori protiv fašističkih osvajača počela da prodire u svet. Vratimo se u proleće 1942. samo mjesec dana ranije, kada zapadna Bosna živi u zanosu krupnih pobjeda. Slobodni su gradovi Petrovac, Drvar, Glamoč. 16. maja, na sugestiju druga Tita, kozarački i grmečki partizani oslobađaju Prijedor, treći po veličini grad u Bosanskoj krajini. 5 dana kasnije krenuće iz sela Lamovite na svoj dugi borbeni put prva krajiška brigada, a samo 2 dana iza toga ustaničke snage raspolagaće i avionima. Uskoro u Gunjevcima, podno Prosare, u ruke Kozarčana pali su i prvi neprijateljski tenkovi. Ustaše strahuju za Banja Luku i traže najhitnije pojačanje. Panika je zahvatila i ustašku posadu u Ljubiji. Ona posle pada Prijedora napušta rudnike željeza. Oslobođenjem Prijedora uspostavljena je slobodna teritorija od reke Save preko Kozare i Grneča do Drvara i sve tamo do planinskog masiva Dinare. 23. maja u oslobođeni Prijedor sleće potez 25 sa Franjom Kluzom, a odmah zatim iz Banja Luke doleće i drugi avion Brege s Rudijem Čajavcem i Milutinom Jazbecom. Ta trojica avijatičara i dva aviona začetak su jugoslovenskog ratnog vazduhoplovstva. Radi veće sigurnosti, avioni su odmah prebačeni na ranije izgrađeni improvizovani aerodrom u selu Međuvođe pod Kozarom, odakle poleću na svoje prve partizanske borbene letove. Za Čajavca i Jazbeca taj prvi let 4. juna nad Banja Lukom tragično se završava.10. juna na Kozari počinju najteže borbe. Više od 45.000 nemačkih, ustaških i domobranskih vojnika krenulo je na 3.500 partizana. Prilaze Savi kontroliše 5 monitora mađarske ratne flotile. Sudeluju tenkovi i avioni. Pred znatno nadmoćnijim snagama partizani se povlače u planinu, a sa svojom vojskom odstupa i narod. Kozare steže se sve čvršće. Borbe najenjavaju. Narod postaje vojska, pozadina front. Od mrtvog ili ranjenog borca puška prelazi u ruke do jučerašnjeg pozadinca. Ratni dopisnik 714. nemačke pešadijske divizije zapisao je tih dana. Partizani su se hvatali za cevi naših mitraljeza pre nego što su mogli da opale i jedan metak. Pojavili su se nečujno kao mačke s noževima u zubima. I tada je počelo ono najstrašnije, što je svakom od nas sledilo krv u žilama. Muškarci, žene i deca s neshvatljivom upornošću nasrnuli su na naše položaje. Bio je to pravi pakao i čudim se kako smo izdržali. U jeku borbe Kozaru posećuje i šef kvislinške Hrvatske države Ante Pavelić. Vidimo ga na filmu kako obilazi položaje na Bjelajcima. Odakle će samo 3 mjeseca kasnije, snažno i prkosno, odjeknuti pesma koja će u godinama posle rata postati naš zavet, naša druga himna. Žene Bjelajaca ovako su je pevale. Grob do groba, grob do groba, uzrelo meži tu. Aj Kozara, aj Kozara, zaklinje se ti tu. Druže ti to, mi ti se kunemo. Daj sad ovoga, daj sad ovoga puta ne skrenemo. Noću 3. jula u snažnom jurišu deo odreda probija obruč. S borcima se izvlači i deo naroda. Glavnina odreda koja je ostala na Kozari kreće i iduće noći na juriš, ali ne uspeva da se probije jer je obruč neprijatelja ojačan novim, svežim snagama. Posle 25 dana neprekidnih teških borbi s višestruko nadmoćnim neprijateljem prestao je organizovani otpor. Partizani se povlače s poprišta bitke, raspoređuju u manje grupe i probijaju neprijatelju za leđa. Nemoćan da uništi partizane, neprijatelj iskaljuje bes na ranjenicima i narodu koji su ostali u obruču. Na Širokoj luci zverski masakrira oko 500 ranjenika, a žene, decu i starce strelja. Kuće u plamenu, a beskrajne kolone naroda slivaju se prema logorima. U Jasenovcu masovno likvidiraju logoraše da bi oslobodili prostor za narod sa Kozare. Kapije otvaraju logori u Staroj Gradiški, Mlaki, Jablancu, Sisku, Zemunu. Novi logori niču na Cerovljanima kraj Dubice, u Uštici, Paklenici, Prijedoru. Iza logorskih žica i straža naći će se tih dana 68.600, među kojima je bilo 23.858 dece. Nemci i Ustaše odvode devojke i mlađe žene u Nemačku na rad. Decu su odvojili od majki i podvrgnuli prevaspitavanju. Tog nečasnog posla u logoru Jastrebar sjećaju se časne sestre. Ovi unezvereni i prestravljeni pogledi malih Kozarčana, kojima su na glave stavili ustaške kape i zlokobno U, rečitije od svega govore o načinu na koji je vršeno to prevaspitavanje. One koji su sami ili sa rođacima dospali u porodice u Zagreb, Slavoniju i Podravinu, dočekala su širom otvorena vrata njihovih domaćina, koji su im pružili i više od pomoći i utočišta. U tim teškim danima deca i briga o njima učvrstili su prijateljstvo Kozarčana sa Zagrevčanima, Slavoncima i Podravcima. I dok Pavelić uručuje generalu Štalu, glavnokomandujućem operacijama na Kozari, visoko vojno odličje, a ustaška propaganda tvrdi da je na toj buntovnoj slobodarskoj planini uništeno ustaničko gnezdo, na Paležu, jednom od najlepših visova Kozare, na zboru se okuplja narod i oko 900 preživelih boraca 5. krajiške brigade. Jednoga dana smotra 12. august, smotra sve vojske preživjele i svog naroda preživjelog na visu koji se zove Palež. A tu se, ja mislim, jedno 50 janjaca vrti na ražnjevima, onim njemačkim rovovima. Ono se vatra naložila. Igraju se kola uboga i to divna kozaračka kola, jer niko ne zna igrati osim sami Kozarčani. To kolo, to sam ja opisao u jednom eseju iz Humusa. Igra se kolo i onda ćemo kao sutra napraviti jednu smotru, kulturnu smotru za taj narod. I kažem ja Vilku, rekao, znaš šta, još dok je trajala ova borba, samo sam mislio to majkomu, rekao da mi samo ostati živ. Pa samo da, eto kao živ, kažem ljudima šta se je ovdje desilo. Eto, to je bio moj motiv, stojake. Narod ne zna šta ću ja čitati, narod misli sad će to neki politički komesar koji će govoriti neki politički govor, a ja počnem pjesmu, pa onda vidim ja u početku onoga narodu nije jasno šta je sad ovo bovati. tek u neka doba poče one žene pozadi počeše da nariču, da djecaju. Ovako u jednom trenutku mi oko pade na one borce koji su sjedili. Vidim suze im kaplje, završi se ta moja pjesma, i istom na mene neko skoči, ko je Boško Šiljegović, skoči mi onako s vrata, ljubi me, grli me, ovo ćemo pjesmu štampati, Marko, nemoj Boško, nije ona još gotova, to je prva verzija, daj pjesmu, došli kuriri sa Grmeča, nek to nose. Zahvaljujući Bošku Šiljegoviću, tu pjesmu poslao u Grmeč i ona se pojavila u Krajiškom partizanu i tamo izišla i poslije došla u Kozaru, odate odšla po cijeloj Jugoslaviji. Koli će ove godine kositi, koli će djevojke prositi, koli će rakije peći, koli će slanine sjeći. Kozaro, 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 kazuj Kozaro, ko će ih zatrti? Ko će okajati moga Srđana, moga Mrđana, moga Mlađana? Osvetu, Sejko, osvetu. Okaj mi sina Srđana, okaj mi sina Mrđana, okaj mi sina Mlađana. Kiša je žedno sveto i linje, a Knešpolje osvete presvete.